nema puta, Gospodine, i hvala ti na tome, Isuse. Hvala ti, Isuse. Ustara, žiču da činiš, je svoju
svjetljica, Gospodine. Ti svjetliš u svakoj tami, Gospodine. Ti svjetlo donosiš u tamu, Isuse. Oh,
Yeah.
uvijek postoji jedna moć kada se djeca Božja nađu zajedno i kada pjevaju. Ove pjesme sam imao prilike svirati pred tisućama ljudi, pred tisućama. Ovo ljeto na Maksimiru pred 55 tisuća. Već za mjesec dana kasnije u Budimpešti na stadionu pred 40 tisuća. U Splitu pred 6 tisuća. Sada u Širokom Brijegu za par tjedana pred 5 tisuća. Nešto se događa. Nešto se događa na ovom prostoru. I onda me ljudi uvijek pitaju pred koliko si najviše svirao. I onda kažem u nedjelju jutro u crkvi Kristi Internacional. I onda gleda, kako je to mega crkva, šta se to dogodilo? Ali znate, kad se djeca Božja okupe, naša publika, znate koja je naša publika onda? Stotine tisuće anđela i samo Kristi. Ujutro sam bio u baptističkoj crkvi, oni vjeruju stotine tisuće anđela, ali milioni su vam. Objasnit ćete mi poslije. Oni kad se šalimo na taj račun. Denominacijski. I uvijek imamo to u vidu. I dragi brate ili sestru koja dođe ranije i poslaže ove stolice, ne slažete stolice. Vi radite mjesto za Božje svete koji će sjediti ovdje. Kada ja sviram C-dur, ne sviram C-dur. Moja gitara mora biti ispolirana, uštimana, jer moja publika niste vi, nisu tu ljudi na trgu ili stadionu, nego moja publika je milioni anđela. I to je svoje. I najsavršeniji instrument na svijetu je ljudski glas. I svi mi koji sviramo druge instrumente to znamo. I naš zadatak je da samo repliciramo ljudski glas. I ako dođemo blizu toga, onda nas zovu uspješni. I nema ljepše komplementa nego kad mi netko kaže tvoja gitara pjeva. To znači da je došla blizu najsavršenijeg instrumenta na svijetu, to je ljudski glas. A to svatko od nas ima. Kakav god da je. A kad sam čuo Marinka, morao sam ovu zagradu dobiti. Bog te voli. Prije nego što ste došli ovdje, kada smo vježbali kao bend, nestalo je struje. I za trenutak je pala sva naša priprema i lovio nas blagi strah što ćemo sad. I to se zna dogoditi pogotovo u novije doba kako crkve žele sve prirediti za ljude, pa rade reflektore, pa su svjetla, pa su instrumenti, pa je to program, pa su dobri govornici. Onda ljudi gledaju doma, a ko propovjeda ovu nedjelju, ne znam da će ići ili ne. Znači, počelo je biti malo, znaš, malo smo razmaženi. Pa gledamo gdje idemo, ko je u kojoj crkvi, pa ko je bolji program ima. I onda nestane struje i sve nam padne vode. Jednom mom prijatelju se to isto dogodilo, on se zove Matt Redman iz Engleske. Možda ste čuli za njega, ali ako niste čuli, ste sigurno njegove pjesme. I on mi je rekao jedan put, došli smo tako nedjelju jutro, sve smo pripremili i nestalo struje. Nastala je lagana, neugodna tišina od 5 do 10 minuta. Ljudi nisu znali što sad napraviti i odjedanput su glasovi počeli iz klupa se dizati Bogu. Najsavršeniji instrument na svijetu je počeo funkcionirati bez pomoći. I kaže, to je najljepše, najljepše što se moglo čuti. Možeš je stišati. Bravo. Kad budemo počeli čuti. To je najsavršenije i najljepše, kaže u toj crkvi, godinama idem i ništa ljepše nisam čuo. I on odlazi doma i piše pjesmu. Kad sve utihne i glazba prestane, važan si ti, Isuse. Ta pjesma je našla u tom trenutku kad se sve ogolilo
kada je sve nestalo, često zaboravimo zbog koga smo ovdje. Pa bi ja tu pjesmu htio vama odsvirati, dok sjedite, možete zatvoriti oči, možete mumljati, možete pivati, ako znate, neka ovo bude trenutak između nas i našeg Oca.
Jesus, slavim ti.
snaga u tom imenu, Gospodine. Sva je snaga u imenu Isus. Lomi sve oko, sve oko, tvoja snaga, tvoje ime, Isus. Thank you.
čujemo. Ajde, molim vas, nek neko ja, nek svima kaže, neko tu bi. Ako je vic. Znači, ako je vic. Nemoj se šalit sad ovim, pa je sve to mjesto. Kada smo već kod nogometnog terena. Da budemo u duhu, znaš. Znate što sam primijetio? Da puno ljudi razmišlja. I koji dugo godina idu u crkvu. Da su oni igrači na terenu, svi mi smo igrači na terenu, a otac je često sudija, i to često sa žutim i crvenim kartonom, i samo gleda našu grešku. Dakle, sudija ne gleda ljepotu igre, ne gleda kombinacije. Njegov jedini zadatak je tražiti grešku. I primijetio sam da puno ljudi koji dugo godina su vjernici imaju takvu sliku Boga. Da mi igramo ovaj život, dodijeljeni su nam dresovi, imena na leđima i igramo, a otac naš traži grešku i po potrebi nas isključuje, dere se na nas i žute kartone. Mislim da je stvar obrnuta. Da je ovaj svijet, cijeli svijet, Boži stadion, na kom on igra svoju igru. A mi smo pozvani da budemo na tribinama i da svaki dobar potez Boži popratimo pljeskom. I to je slavljenje. Da li se možete uvući u te navijače koji su platili kartu, gledaju utakmicu i svaki dobar potez skandiraju, pjevaju, plješću. Upravo su mi to pozvani. Da na svaki Boži dobar potez u našem životu, na ovoj kugli zemaljskoj, u životima drugih ljudi, popratimo pljeskom i onda se to pretvara u slavljenje. I to je meni slika slavljenja. No kako to može biti slika slavljenja ako mislimo obrnuto da smo mi igrači, a da je Bog sudac? I vidite da to nije prirodno, da to nije normalno. Da se to trebamo učiti. Da je to nešto što moramo razvijati. I zato često koristimo riječ razviti kulturu slavljenja. I šta to znači? Da idemo u muzej i gledati slavljenja, pa onda učiti, ili ne znam, da gledamo emisiju o kulturi, koja je jedna od najboljih na televiziji za mene, barem. Ali što to znači kultura slavljenja? Da idemo predstave o slavljenju, da idemo u kazalište, kino. Kultura je latinska, dolazi iz latinske riječi kolere, što znači uzgajati, njegovati. I tu riječ kultura imate i u agronomiji. Agrokultura. Nisu sve biljke kultura. Samo su one biljke kulture koju morate namjerno, svjesno zasaditi i njegovati. Dakle, nešto što morate njegovati. Korov nije kultura. Korov raste gdje ga hoćete. Ali žito, kukuruz, pšenica, kukuruz, to su kulture, jer one baš ne rastu svugdje, one trebaju biti namjerno posađene. I zato razviti kulturu slavljenja znači nešto što nije prirodno, nije nešto što ne raste samo inicijativno. Znate što raste samo inicijativno? Kora. I prva riječ koju dijete kaže nije hvala, nego ne, moje. I onda ga mi moramo učiti. Učit, pazite, nije to prirodno, učit da bude zahvalan, da dijeli s drugima. To nije prirodno nama. I zato su ljudi u crkvi čudna bića, vanzemaljci. To nije normalno. Vi stvarno niste normalni. Vi niste Hrvati obični, vi niste zemljani obični. Zato što se radujete tuđoj sreći. Zato što kad je neko bolestan, nije ono, yes, nego čak molite za njega, pazite on. Pazi ludila. Pazi ne. Da, pa nije. Brinete o ljudima u potrebi. Onaj koji je zadnji, bit će prvi. Neka čudna, to je totalno naopako sve. A crkva je predivno mjesto koje
u slavljenju nas uči iznova, jer smo zaboravna bića, da nam je Bog dobra djela učinio na tom stadionu koji se zove zemaljska kugla i naš život, i da mu plješćemo i zahvaljujemo. Jer slavljenje je u biti zahvalnost, a zahvalnost nije prijatelj. Zato promijenite svoj um, na to su pozvali, upravo zbog toga. Do promjena svog uma dosegnemo vrijednosti kraljevstva. Vrijednosti kraljevstva. Ovo je opasna igra, ovo nije za svakoga. Ovo zaista nije za svakoga. Ovo je puno odricanja i podsjećanja na to tko smo. Sjećam se jedan put na jednom od putovanja u Ameriku, vidio sam, u zadnji čas nisam znao da se održava seminar o slavljenju. I to online u 60 crkava Amerike, bio sam blizu tog grada i velika i poznata imena kao Michael W. Smith, Darlene Check, koja je napisala Moj Isus, Moj Gospod i mnogi druge iz crkve Hillsong, su bili govornici i meni je bila dobra prilika i u zadnji čas, dakle trebalo se to registrirati, znate kako su Amerikanci sve na vrijeme, ali u zadnji čas dođem u crkvu, održi se seminar i dakle prvi put me ljudi vide u državi Washington, grad Olympia, može netko je bio. Dakle, nisam ni znao za taj grad, ni da će se održati seminar na vrijeme, održao se i nakon toga došli njih 50 koliko je bilo u sobi, palo oko mene na noge i dirali mi cipele i molili i zahvaljivali za mene. I to meni pazi iz Hrvatske, iz ove kulture mi je to bilo malo čudno. Možete sad zamisliti, ja stojim i 50 stranaca, Amerikanaca na podu oko mene i zahvaljuju i molim. Ali vidite, to je njima bilo normalno. Kao da su osjetili da je tu neki stranac, pa znate što je biblijski stranac? Čovjek kojeg vidite sad i nikad više, dakle, možda anđel, i nisu propustili priliku da tog stranca blagoslovi. Zaista više ga nikad nisu vidjeli. Meni je do dan danas, taj trenutak urezan duboko, dakle, što je njih nagleda na nekog Balkanca, primijete, obično, zamislite, znate kako mi reagiramo kad neko dođe nepoznat, kad nije ko mi, malo je tamni, malo je debi, malo je drugačiji. U našoj kulturi se odmiče, a u kulturi kraljevstva možda ovaj koji je došao tu je došao po nekom planu kojeg mi ne znamo, kojeg je sam Bog poslao da pošalje nazad u svoju zemlju i napravi čuda. To mogu samo razmišljati tako ljudi koji su kultivirani. I zato zahvaljujem pastor Marku i supruzi što kultiviraju iz nedjelju u nedjelju i podsjećaju nas stalno na te vrijednosti. I imajmo na umu da smo pozvani za nešto drugo, za nešto više, da ne vidimo probleme nego mogućnosti, da ne vidimo strah nego veličinu Božju. I da svi ti izmi i tako da se često šalim sa ljudima koji su na visokim položajima u kršćanstvu, u Hrvatskoj. Šta se vi bojite? Ko bi se protestanat? 0,034%. Jaki vam je Bog. Na prošlom popisu stanovništva možda se 1000 ljudi probavljalo ateisti, kao, znam, se 1000 ljudi ateisti, drhću svi, znaš, ateisti, agnostici, pazi, ima ih 812, ono, u cijelo Hrvatskoj, znaš, ovo, sve strah, sve to, koji je naš Bog? Koji je naš Bog? Naš Bog je veći. Naš Bog je veći, nismo mi veći, nego naš Bog je veći. I idemo hrabro osvajati ovaj stadion, ovo polje, ovu travu, ovaj prostor, pedalj po pedalj, metar po metar za Gospodina. Hvala. Samo želim reći ime Isusa. Thank you.
Da mu se divimo.